Dobrodošli u još jedan video na kanalu Lenart. Danas ponovno imamo jednu recenziju, imamo jedan test i ovaj test i ova recenzija će biti malo drugačija nego što su bile recenzije prije ovoga videa, a jedan razlog zbog toga je što u ovom videu osjećam dužnost da vam skrenem pažnju na nešto jako važno, a to je sigurnost na cesti. Budući da imamo nešto što se vozi po ulici, što se vozi po pješačkim prijelazima, po stazama, ljudi svuda koriste ovako prevozno sredstvo i što je najgore, djeca, čak i djeca koja nemaju pravo voziti jedan električni romobil. U ovoj kuti nalazi se upravo još jedan električni romobil. O kojem se točno modelu radi, vidjet ćete uskoro, izvadit ćemo ga iz kutije van. Ali na početku je najbitnije meni ovoga puta da kažem na prvom mjestu sigurnost, a onda sve ostalo. Zašto? Zato što sam ove godine imao priliku svjedočiti jednom nesretnom slučaju gdje je jedna mlada cura pala s romobila i teško se ozlijedila. Ne trebam govoriti da nije imala kacigu, da puno stvari nije napravljeno bilo kako treba, ali nažalost takva je situacija da danas možemo nastradati bilo gdje. Ne mora to biti bicikl ni romobil, možemo biti pješke, možemo biti u bilo kojem prevoznom sredstvu, nikad ne znamo gdje nas vreba neka opasnost, tako da o tome više ćemo malo kasnije. Uglavnom, šta mogu reći osobno, meni je romobil jako koristio ove godine dok smo bili na godišnjem odmoru. Imali smo 2 električna bicikla, imali smo jedan električni romobil i romobil sam koristio svakodnevno. Dakle, koristio mi je za razne situacije, na primjer jedno od njih je otići na brzinu do neke trgovine, kupiti nešto najosnovnije, pošto smo s kamperom, nemamo drugo prevozno sredstvo, a pješači do ovog centra ili onog bi bilo malo napornije. Biciklo, meni najbolje bilo stati na romobil, otići sa njime i to je to. Prva stvar, staviti kacigu na glavu, naravno u Njemačkoj je to regulirano tako da morate registrirati. Svi moji romobili su registrirani, imam ih sad nekoliko komada i to je ono što je najvažnije. I treća stvar, nikako, ali nikako nemojte skidati blokade, jer ljudi to rade. Danas se romobili oduzimaju, plaćaju se velike kazne, jer vrag je odneso šalu, što se kaže. Ništa da sad ne dužimo, idemo mi prvo pogledati ovaj romobil, a onda ćemo sve dalje pričati o tome. I ono što odmah možemo vidjeti da se radi o GT2 modelu. Ono što također možemo odmah vidjeti da se radi o off-road kotačima, što znači da je ovaj romobil za off-road vožnju. I odmah također što se vidi da ima dosta velike kotače, što će naravno biti jako važno kod jedne sigurne vožnje. Prva faza je upravo gotova. Kao što ste vidjeli, podigao sam governal, stegnuo sam jedan šaraf ovdje. Ručke koje su fenomenalne i koje jako mi se sviđaju su te što se daju sklopiti dolje. Ako želite romobil negdje odvesti, naravno da vam taj governal onda smeta, onda bi ga trebalo ili zakrenuti ili nešto. Međutim, ovaj model ima mogućnost da se oni spuste. E sad, ono što primjećujem, a što me uopće ne iznenađuje, da kao da se svaki mjesec, a sad mi izgleda kao da se svaki tjedan natječu ko će izbaciti bolji romobil, ko će imati kvalitetni proizvod, zanimljiviji, ljepši i bolji, i to se doslovce iz mjeseca u mjesec sve više vidi. Zašto? Na primjer, jedna stvar koju sam primijetio je da ovaj governal, na primjer šta imamo? Imamo ovdje ovaj šaraf koji se odvrne i s kojega kasnije povučete i spustite governal. Zašto vam sad to pokazujem? Zato što sam u jednim od recenzija imali smo romobil koji možda i oni imaju sad isti sistem, ali o čem se radi u tom prijašnjem modelu? Radi se o tome da kad se digne ovo i gurne unutra ovaj taj šaraf,
on samo uđe unutra i to je to. I onda ručka se klima. Ovdje je to napravljeno puno bolje. Ima šaraf, možete ga zategnuti i kad ga zategnute, onda imate fiksan governal. Ono što trebamo zategnuti još ovaj donji šaraf, zato imamo malo klimanja. Ovdje ćemo još koji krug okrenuti dok ne dobijemo fiksan i čvrstan governal. Evo ga, sad je to fiksno, znači nema šanse da se šta klima. To je ta razlika koju sam primijetio kod prijašnjih da nemaju recimo taj šaraf. Ovdje dole također imamo šaraf, tako da se to zategne i onda sprječava neko klimanje. Sad sljedeće stvari koje sam primijetio isto odmah, recimo glomazan, ovaj zadnji blatobran, glomazne gume, diskovi naravno i na prednjem i na zadnjem kotaču, suspenzije ove ili ti amortizeri. Ovdje vidim kvačicu koja služi kada se governal spusti dole da možete zakvačiti, da možete nositi romobil kao kofer. To su već viđene stvari. Uglavnom puno toga već je viđeno. Ovdje imamo svjetlo koje ćemo zašarafiti kasnije. Uglavnom, na prvo što mogu vidjeti, radi se o onako robusnom romobilu koji onako djeluje dosta kao da je neki motor u pitanju. Jako mi se sviđa. Sljedeća stvar, na prvo što mi se sviđa, ovaj nogar je na zgodnom mjestu, može se puno lakše povući sa nogom, što ću ja i probati odmah da vidim, zato što mi je to onako dosta bitna stvar, da možete ga lagano jednostavno spustiti dolje. Koliko vidim, nemamo puno slaganja kod ovog romobila. Imamo ovdje još jedan paket u kojem se još nalaze neke stvari, a o kojim stvarima se radi to ćemo upravo saznati na način da ćemo naravno otvoriti ovaj paket. I ono što imamo jednu lijepu išvil torbu. Naravno u ovoj torbici koja se može zakvačiti napred, mogu staviti se razne stvari. Unutra ćemo vjerojatno pronaći punjač za punjenje. Naćemo ovdje neke upute. Naravno tu će se naći jedan alat sa kojim ćemo složiti neke stvari. Vidjet ćemo točno koje stvari treba slagati. Ovdje u kutiji nam je naravno punjač za romobil. U međuvremenu ispao mi je jedan kabel, to ćemo vratiti nazad unutra. Inače ja ih vraćam uvijek, svi punjači za bicikle i sve ostalo držim u ovim kutijama originalnim. Pa si onda gore napišem, na primjer ovdje ćemo staviti gore Išvil GT2. Sad još šta nam je ostalo, samo jedna jedina stvar koju ja vidim da treba ovdje napraviti je zategnuti ovo svjetlo koje će doći ispod ovog šarafa. Čak je taj šaraf onako lijep, neki nije nešto bez veze. Ovdje ćemo otvoriti alat. Mislim da ovdje ima i više stvari nego što treba. Sad, već pošto imam nekog iskustva s ovim romobilima, mogu reći nekoliko stvari koje su jako važne. Recimo, jedna od stvari, da žmigavac bude napravljen tako da vam je prekidač, da znate kad stavite prst gdje je lijevo i desno. Ima neki modela gdje je to ovako gore, pa nije automatski. Jer ako je nešto lijevo, treba biti lijevo, ako je desno, treba biti desno. Svjetlo sam stavio, znači signalizacija je jako bitna. Nekada romobili ovo nisu imali, danas je to jako bitno. Nekad se sa rukom pokazivalo u kojem se smjeru želi ići, a romobil bude jako nestabilan kad pustite jednu ruku, zato što ima manje kotače. Kakvu stabilnost ima ovaj romobil, jako me zanima, zato što ima jako debele kotače, dosta velike, i izgleda mi baš onako vrlo jak model za off-road vožnju, tako da bi po ovim ostalim terenima i po podlogama trebao jako dobro se voziti. Dakle, žmigavci lijevo i desno su ovdje u governalu. Sad ćemo ga upaliti, samo da prođemo na brzinu te neke osnovne stvari. Naravno imamo tu svjetla plus minus za pojačavanje snage koje romobil ima. Jedan prekrasan displej. Ono što mi se sviđa posebno su detalji, pošto su amortizeri crvene boje, pa onda imamo ovdje detalj crveni, ovdje detalj crveni na tim šarafima, što je jako bitno. Potenciometar ili ti gas ovdje. Ručke su onako kao da se radi o nekom jačem biciklu, pa čak i motoru mogu reći. Znači stvarno
imate za šta primiti. Malo što ću morati samo podesiti su ove kočnice, naravno tu je i zvonce. Zadnje svjetlo, prednje svjetlo, žmigavci i ono što sam prije govorio za sigurnost, znači obavezno kaciga na glavu. Nemojte se bez kacige voziti nigdje. I nemojte davati djeci da voze romobile. Ima za djecu romobila malih koji se guraju, djeca vole ta svakakva razna prevozna sredstva isto, triciklići, imate već ako je romobil pa bude u bojama, budu mali, budu za njih prilagođeni. Znači sa njega mogu pasti isto kao što mogu pasti sa trambolina nekog u parku ili sa neke ljuljačke ili tako nečeg drugog, ali nikako im nemojte davati ovakve ozbiljne stvari u ruku. Djeci kažu ne mlađima 14, ja kažem nemojte davati ni mlađima od 18 godina. Kad budu punoljetni nek se voze na čem hoće, a dok su pod vašim krovom neka ne voze ovakve stvari. Sada ćemo samo gledati da podesimo malo governal, samo da mi je vidjeti gdje ima. Ovdje ispod nalazi se gimbus, što je također jedna od vrlo bitnih stvari, da vam kočnica uvijek bude namještena onako kako vama najviše odgovara. Kao što se u autoškoli uči da se kad se sjedne namjesti sjedalo, da se na mjesto ogledala, da se vozač pripremi za vožnju, tako isto i na ovim romobilima vrlo je bitno napraviti te neke stvari, podesiti sebi visinu i sve, da budete što sigurniji. Bitna stvar je, nikada nemojte mijenjati svoju ulogu u prometu na brzinu bez da ste provjerili. Znači ne možete se voziti po cesti, doći do nekog gdje je neki pješački prijelaz, želite preći na drugu stranu, ima puno prometa, pa vi odlučite odjednom sada promijeniti svoju ulogu, glumiti pješaka i prelaziti preko pješačkog prijelaza sa romobilom, da niste sišli sa njega. Na pješačkom prijelazu sami naziv kaže pješački prijelaz, znači na njega se ide pješice, tako da i biciklisti i vozači romobila dužni su šta? Sići sa svog prevoznog sredstva i pregurati bicikl, romobil ili šta već god imaju, pregurati preko tog pješačkog prijelaza. Molim vas, kaže, skinite ovu foliju sa toga. Evo što možemo samo na brzinu još pokazati jednom, znači ovaj šaraf otpustimo. Spuštamo ga ovdje dole i ovdje bi se trebalo sada kvačiti to na ovu kvačicu, a za to vjerojatno treba biti točno podešen governal. Tako je. Kad ste to napravili, možete romobil ponesti kuda god hoćete. Težina, ima se ga šta zanositi, znači nije zgodno da sad s njime šetate na 100 stepenica da bi se negdje popeli, jer je dosta težak, ali je zato i vjerovatno nego je zbog toga i sigurniji puno od nekakvih lakših romobila s koji se lagano i pada. Jel? A sad je vrijeme da vam ga malo bolje pokažem, da malo više doživite te kotače, te gume. Uglavnom, u svakom slučaju, top stvar. Što se tiče ovog gazišta, tu gdje stojimo, to sam isto htio reći, gumirano je i to je jako bitna stvar. Bitno je da vam ispod nogu bude stabilno, znači da se ne možete poskliznuti sa njega, da ne može noga vam bježati, da to bude čvrsto, da bude taj pod što širi, jer što je širi romobil je stabilan. Možemo reći da je ovdje vrlo zadovoljavajuća širina ovoga, a sve, znači da vam mogu stvarno nešto reći više je da napravimo krug, ali prije toga da ga malo bolje pogledamo sa svih strana.
I da ne bude da samo sam pričao, a sam nisam to radio. Kao što vidite, kaciga je spremna, stavit ću kacigu na glavu i što je još bitno za napomenuti, nalazim se ovdje u garaži, cijeli dio ovaj područje garaže je privatno, znači nije cesta na kojoj se radi promet, tako da kao što vidite još nemam tablica i ono što uvijek radim u recenzijama, prvo registriram romobil i onda idem na pravu test vožnju. Dakle, izabrao sam današnji prostor gdje se mogu voziti bez tablica, ne želim izlaziti na ulicu ni na nikakve staze bez tablice, tako da tog sam se držao i tog ću se držati u budućnosti. Pa moji dojmovi su dobri, romobil je super, ide odlično. Veći su kotači nego na standard romobilima i stabilniji je puno. Idemo sada ukratko proći kroz najvažnije karakteristike GT2 romobila. Pokreće ga motor snage 500 W, dok je maksimalna brzina ograničena na 20 km/h. Ima dva načina vožnje, spori do 10 i brži do 20 km/h. Baterija je napona 48 V i kapaciteta 15 Ah, odnosno oko 720 Wh. Proizvođač navodi maksimalni domet do 80 km, ali to je naravno podatak ostvaren u idealnim uvjetima. Stvarni domet ovisit će o težini vozača, brzini, usponima, temperaturi i vrsti podloge. Za potpuno punjenje baterije potrebno je između 7 i 8 sati. Jedna od glavnih karakteristika ovog modela su velike 11-inčne terenske gume. One bi trebale pružiti bolju stabilnost i lakši prelazak preko makadama, šljunka i drugih neravnih podloga. Za udobniju vožnju GT2 ima ovjes sprijeda i straga, odnosno ukupno 4 amortizera. To bi trebalo znatno smanjiti udarce koji se preko kotača prenose na upravljač i vozača. Posebno je važna sigurnost. Romobil ima disk kočnice na prednjem i stražnjem kotaču, zajedno s elektroničkim sustavom kočenja. Tu su i jako prednje LED svjetlo, stražnje svjetlo te pokazivači smjera, kao i reflektirajući elementi te nosač za registarsku oznaku. Na velikom zaslonu možemo pratiti trenutnu brzinu, odabrani način vožnje, stanje baterije i rad svjetala. Romobil ima IP65 zaštitu od prašine i prskanja vodom. Može se sklopiti radi lakšeg prijevoza i spremanja, a njegova maksimalna nosivost iznosi čak 150 kg. Proizvođač također navodi mogućnost svladavanja uspona od 25 stupnjeva. Koliki su stvarni domet, snaga na uzbrdici, udobnost ovjesa i kočenja dobri, to ćemo naravno provjeriti tijekom vožnje i pravog testa. I evo ga, u ovom videu imali smo dvije promjene pozicije, sada smo na trećoj poziciji, ovdje smo došli malo u prirodu i ovdje ćemo odjaviti ovaj video. Tako da na kraju, ako vam se svidio baš ovaj model Aeschenwil GT2 model, svakako otiđite na njihovu stranicu, u opisu videa imate link, dobit ćete neki popust, također u komentarima na vrhu imate komentar u kojem se također nalazi link za ovaj romobil. Pa eto, kažem, ako se nekome baš ovaj svidio, ako baš mislite da bi ovo bio jedan romobil koji bi vama odgovarao, posjetite stranicu i pogledajte cijenu i sve ostalo.
A ja vas pozdravljam do sljedećeg videa u kojem ćemo imati stvarni test, stvarnu upotrebu. Probat ćemo ga na različitim podlogama, probat ćemo off-road vožnju, probat ćemo pronaći nekakve uzbrdice, različite terene da vidimo kako će se pokazati. A do tada budite mi dobro i vidimo se u sljedećem videu. Pozdrav! Povedi konvoj. Ništa, počinje, otvaramo Renta Bike firmu. Romobili i bicikli. Trenutno evo idu samo romobili van. Dobro sam danas pazario.